Braće i sestre, dragi vjernici, večeras u Evanđelju čujemo kako Isus liječi, kako je ozdravio Šimunovu punicu od ognjice i kako su mu donosili mnoge bolesnike. Upravo današnje vrijeme u koje mi živimo, ova 2020. je obilježena tom ognjicom tom bolešću koja vlada svijetom i mnogi su ljudi doista bolesni nikada više nego danas isus nije trebao liječiti nikada više nego danas trebamo zazivati isusa i reći isuse dođi ovaj svijet spusti svoju ruku i počmi liječiti. Doista ja znam da Isus nama svećenicima dao ovlast preko Petra što god svežemo bit će svezano i što odriješimo bit će odriješeno. No postavlja se pitanje za nas svećenike možemo li i na koji način mi jesmo produžena Isusova ruka. Na koji način mi donosimo ljudima radosnu vijest? Ivan Supek kad je umiruo, on je rekao pred kraj života, moja generacija nije uspjela. A što nije uspjela, pitaju ga, nije uspjela ostaviti ovaj svijet boljim. E sad i mi svećenici koji prolazimo ovom zemljom i koji imamo tu ulogu, možemo pred kraj života isto to pitanje sebi postaviti. Jesmo li mi doista uspjeli ovome svijetu navijestiti radosnu vijest? Je li crkva uspjela dati ljudima Krista? Jesmo li mi jednim drugima kao kršćani otvorili vjeru i ljubav za život? Gospa među zadnjim porukama kaže, pazite se, Sotona je pušten i žanje je duše. I doista ne znam u kakvom vi ambijentu živite, ali je to istina. Gospa bolje vidi nego mi. Sotona žanje duše. Ljudi nemaju posla. Mladi su postali depresivni. Mladi su zarobljeni. Brakovi su ugroženi. Ljudi nemaju sigurnosti. I svagdje je strah. I ne može nam niko pomoći osim Isusa Krista. I zato treba jasno zazvati Isusa da dođe u naš život. Mi ljudi jedni i druge ne možemo osloboditi. Nedavno kad sam bio na Badiji, bio je fra Jozo doli i kaže Jozo, dobra rečenica koju sam upamtio, današnje vrijeme će sve više tražiti ljude koji prave kruh, jer puno je ljudi koji žele kruh jesti, ali treba neko biti pekar. To sam i u čitluku postavio pitanje u svojoj župi, tko je danas od vas napravio domaći kruh? Rijetko tko. Stanemo u pekaru i kupimo kruh i idemo dalje. I kad kupujemo taj kruh u pekari, toliko je vruće i vidimo ga pekara kako se znoji, poželimo što prije otići iz pekare ali netko kruh treba praviti i danas u obiteljima tko pravi kruh ne prave ga svi članovi obitelji napravi ga majka ili ako nema tu majke napravi ga baka ili otac netko pravi kruh jedna osoba i na tu jednu osobu koja je napravila kruh dolaze mnogi da jedu taj kruh djeca muž i ostali Evo takvo je danas i u duhovnom smislu vrijeme. Ljudi su gladni, ljudi su gladni živoga Boga. I tko će ljudima napripraviti kruha, kad danas sve više je nas koji želimo jesti, a sve malo manje ili nikako oni koji žele praviti kruh. Ali u prvom redu mi svećenici smo pozvani praviti kruh. Mi svećenici trebamo ljudima dati krista. I zato danas više nego ikada trebamo moliti za svećenike. Više nego ikada trebamo moliti za crkvu. Jer crkvi treba snaga. Crkva danas mora biti jaka. Poznajemo povijest crkve. To za sigurnošću mogu reći. Nikad crkva nije bila u težim vremenima. Jer ovo je jama bez zna ovo je nepregledno što očekuje crkvu ovo je doista tama se digla na crkvu tama se je digla na cijeli svijet i zato gospa s pravom kaže zlo žanje duše vidite vi koji gospa izraz koristi ž ž žanje to znači kao kosom ogromno uzima. Gospa nije rekla zlo bere duše, kao cvjetove lagano. Žanje. Jeste ikad vidjeli nekoga ko žanje u polju sa kosom? To znači otkida, reže. Jednim mahom uzima i naselje, i grad, i države, i društvo. I zato nam treba nikad jača Marija u našim životima. I zato nam treba doista Isus Krist. Mi moramo pustiti Isusa da živi u nama, da živi kroz nas. I to treba kazati. Mi svećenici, mnogo smo puta živjeli za sebe. Mnogo smo puta živjeli za svoj glas, za svoj prestiž. Pa i danas kad je alarmantno stanje, mi opet sebe guramo u prvi plan a isus od nas traži da ljudima donesemo krista iskreno vam kažem strah me je od pomisli kad vidim koliko je gladniji a večeras u evanđelju vidimo da je isus liječio nisu mogli mu donijeti mladi i odrasli bolesni koje on trebao izliječiti a to isto danas mi svećenici osjetimo od ujutro do navečer ljudi ti kucaju na vrata zovu te od 20 do 50, 30 godina traže pomoć. Ljudi su izgubljeni. Ja se nekad prepadem i reknem sebi, pa kako ja mogu pomoći? Ali zlo i svećenike udara. Zlo i svećenicima snagu uzima. Zato svećenicima treba snaga. I na nas udara još više. Mi smo posljednji most između neba i zemlje. Crkva je posljednje utočište istine i Krista. Kriste skriva u crkvi. Ima jedan poznati primjer, papa ga franjo navodi u svojoj knjizi, vjeruje kako jedan čovjek, Ludwig von Pastor, Nijemac, došao u Vatikan. Zašto je došao u Vatikan? Jer je papa Leon XIII. prvi put otvorio Vatikanski arhiv, javno. To bi isto bilo kada ti večeras rekneš susjedima, ja vam otvoram svoju kuću. Što god nađete, iskoristite. Ladice otvorite, uspomene vidite, albume, pređite, što god vidite, vaše je. I možete o svemu pisati. E to je taj von pastor kad je došao u Vatikan, dočepo se tajnog vatikanskog arhiva. Ateist bio. I šta je želio? Pa želio je naći materijala da napiše knjigu protiv crkve. I Bome imao je pregršt materijala. Mogao je sastaviti najbolju knjigu protiv crkve. Imao je presobom spise o inkviziciji, o križarskim ratovima, o skandalima, sve je imao. Imao je tajni arhiv pre sobom. A šta se dogodilo kad je završio mandat u arhivu postao kršćanin? a ušao je u arhiv kao ateist. Pa kad su ga pitali zašto, kako to da si postao kršćanin, on je rekao, dobar sam povjesničar, ne može me nitko prevariti, definitivno. Ovo što vidim u crkvi da je bilo loše, to su činili ljudi i ljudske slabosti. Ali unatoč tome, osjetio sam duboko da je crkva Božja tvorevina. Unatoč svemu osjetio sam da je Bog želio crkvu. I to je doista istina. Bog je želio crkvu. I zato je Bog živ u svojoj crkvi. Možda mi kao crkva nismo trebali zatvoriti crkve u vrijeme pandemije, to ti je isto čovjek bolestan, treba mu lijek, a ti mu zatvorio lijekarnu. Nismo trebali zatvoriti crkve. Ja to slobodno kod svećenih kažem. Tu smo mi napravili veliku grešku. Što smo ljudima zatvorili crkve i što smo ih ograničili na pet ljudi. To je greška naša i mi možemo slobodno pred Isusom kazati mea culpa. To je živa istina. Jer uvijek su ljudi umirali i uvijek će ljudi umirati. Ali činjenica je, bez Krista mi nemamo nikakvi izgleda. Bez Krista mi nemamo života u sebi. Bez Krista ne možemo pobijediti. To je najgora opcija za nas. Najgora opcija za nas je ne dati ljudima Krista. I zato ja vjerujem, ovo što sam ja sad izgovorio, da ovo osjeća velik broj svećenika, da nas to sad zadesi, da se to sad ponovo vrati, na što nas pripremaju, vjerujem duboko da će crkva postupiti drugačije. Vjerujem da će crkva biti mudrija i vjerujem da se crkva neće dati prevariti, a može se prevariti. I crkva se može prevariti. I crkva se može sastašiti ako u njoj nema jasnoće vjere i punine duha svetoga. Evo zato sve nas pozivam da nikada što je kazao Papa Ivan Pavao II ne zatvorimo vrata Kristu i da nikada ne sumnjamo u Kristovu jakost. To je Bog. To nije obični čovjek. To je Isus Krist. Isus jasno kaže, predamnom će se svako koljeno prignuti. Ja sam liječnik. On ne pita diagnozu ne trebaš ići na preglede ne trebaš imati jasnije nalaze da ti on vidi kakva je tvoja slika on te liječi i kad te izliječi nikad ti neće reći dođi na kontrolu jer njegov lijek je zauvijek njegov lijek je koji ne košta ništa a potpuno te liječi i zato ne smijemo više nikada posumnjati u snagu živoga boga ne smijemo nikada više posumnjati da Bog živi i može ovome svijetu pobijediti. I završavam, jedan čovjek nikad nije išao na misu. Jadnik je radio u onoj tvornici i nikad nije imao ni vremena. Imao je nisku plaću i cijelo vrijeme je osjećao nepravdu. Ali na pauzi, kad bi bio ručak ili večera, ovaj jedan drugi radnik koji je vjerovao u Boga, njemu bi govorio o Bogu lijepo i rekao bi mu pa vidi bog je ipak silan bog te ljubi upoznaj boga otiđi nekad na misu pa ćeš vidjeti da bog tebi ima čudesne stvari dobro kaže ovaj čovjek ako mi se ukaže prilika to ću učiniti i jednom zgodom on popodne šeta i ulazi u crkvu prvi put je ušao u crkvu ali šta je prvo vidio prvo je vidio križne postaje i čita doli isusa osuđuju na smrt isus pada pod križem i on je u sredini tih postaja počeo plakati on je shvatio da se s isusom isto događa kao i s njegovim životom i isusa je nepravda dohvatila i on izlazi iz crkve i kaže nikad više neću nju ući a šta je priča htjela kazati? Nije išao do zadnje postaje. U zadnjoj postaji vidi se da je Isus uskrsnuo, da je Isus pobjedio. Evo to mi u crkvi osjećamo. Ja sam danas pričao s jednom gospođom, rekao, mi kršćani, pa blago nama, mi imamo živoga Boga, ali šta je s ljudima kojima je Bog zatvoren? Ja ne mogu shvatiti kroz koji pakao ljudi prolaze. Ja sam svećenik, svaki dan slavim misu, molim krunicu, svaki dan. I opet zlo me udara, ova zadnja dva dana toliko me je tralo da nisam znao kako ću izaći. Ali šta sam pomislio? Ja o onim ljudima koji ni mise ni krunice nemaju, pa šta je s njima čovječe? Pa šta s njih zlo radi pa šta njima radi i zato Gospa doista ovdje dolazi da nam kaže pomozimo jednim drugima. Trebamo praviti kruh, treba neko podići ljude, treba ljude voditi Kristu. To Gospa čini 40 godina kako je sporo slušamo, kako smo postali aktivni na ove njihove smjernice, stavi masku, drži distancu, to smo usvojili. Pa i škole su to usvojile. Nemoguće kako se je strah brzo usvojio i kroz institucije od najvećih do najmanjih. Lekcija koja je se držala pola mjeseca, savršeno svadana, a lekcija koja se drži s neba 40 godina nije do nas došla. Nismo možda nimi i krivi, ali jesmo odgovorni. Ali mnogi su priječili da dođe ovdje čovjek da se obrati, da Boga doživi. I to danas čine. Ne da se ovamo, jer je ovdje Bog živ. Svagdje se da putovat, ali ne ovamo. To ti je isto, zamislovu ovu scenu. Dijete, oće, materi nije vidjelo deset godina, pet godina i oni mu kažu pričekaj. Ili sutra kad dijete ti ode iz vrtića, popodne, nemoj ga mami odvesti. Može ono živjet, ali ono pati. Mi, kršćani, trebamo susret i sa živim Bogom u Euharistiji i s našom Marijom Gospom. I zato na kraju završavam sa zazivom. Draga Marijo, naša majko, nemoj nas nikada napustiti. Četrdeset godina jest puno, ali četrdeset godina je ništa naspram zla koje nas vreba. Mojs je vodio 40 godina narod kroz obećanu zemlju, a mi danas imamo puno veći zala nego što je Mojs je imao. Ako je Mojs trebalo 40 godina za nas danas, da nas Gospa sebi dobije, treba će još više zato ne trebamo govoriti da će 40 godina biti neki znak, i ja sam to govorio, da će gospod zaokrušiti priču. Ne, ona će dugo biti, jer ne može se nebo povući iz ovakve situacije. Kome ćemo ostati ako ona ode? Ko će ovaj narod voditi? Ako Međugorje se ugasi, ako postane završena priča, tek tada će tama obaviti svijet. S pravom su više puta govorili ovdje svi, ovo su pluća svijeta. I ovdje se diše, ovdje crkva duhovno diše. Zato sam uvjeren da Marija neće prečuti naš vapaj. Da Marija nema unaprijed zakstan plan kao nekih radno vrijeme i kažu dotle sam rekla, ma Bog na tvoju ljubav može produžiti još 40 godina. Bog nema vrijeme kao mi. Šta je Bog u njoj reći, ostani s mojim narodom još 40 godina. Samo iz jednog razloga, jer te trebamo, Mario. Mi te trebamo. Da tebe nema u našem životu i Boga Isusa Krista, gospodine našega, mi bi doista svi propali. Više nego ikada danas nam treba Bog. I više nego ikada danas nam treba Marija. I više nego ikada i vi živite za Krista. Imate pravo za njega živjeti, imate pravo njega tražiti. I kakva god vremena dođu, ne dajte više nikada nikome da vam uskrati Krista, pa makar bili i mi svećenici. Amen.